on dođe približavanju napadača. Jedan pokus. Pričemo bliže i gdje će blok. Drugom slučaju, Bori je napravio izvanredan blok. I podbacio bi se pod kuk. Ne mogu izaći. Moramo naučiti igrača kako ćemo se kvalitetno da blokirati. I nakon toga što smo izveli preuzimanje, moj sa igrač izašao na vanjskog napadača, a ja ostao pod blokom. Kako kvalitetno se deblokirati i doći do linije vratara prostora prije tog bilo. Koji ako kvalitetno se od mene deblokira, ne ja od njega, doće u prednost da mu se preko glave spusti lopta za bilo. Prema tome, idemo mi sad pokušati poučavati ove naše igrače kako rješavamo problem suradnje. Između, izabrao sam lijevo vanjsko, može biti lijeva na desno da krivo ne sad, može biti srednje. U svakom slučaju na poziciji lopte, na vanjskim pozicijama će se napraviti blokadni korak bliže tamo. Idemo sad to napraviti na dvojci u obranu. Na broju dva braniću u obranu. Postavite se. Stani sad pivotme na prsi do kraja. Ovdje je trojka. Postavite se. Sad je tako. Reći vam. Alo, pošto ne znate, odigrat ćemo jedan put oko zone. Na loptu možemo se dogovoriti koja putuje prema njemu ili od crvenog igrača, to je vaš dogovor, ili od krilnog igrača. Kad je krilno jedan od dvojice se dogovorili kada ćemo biti, koji zna pivotu, koji u ovom situaciji sada stoji bliže trećem obrambenom igraču. Namjerno treće. Zašto? Da bi drugi mora reagirati na vanjskog. I to s ove strane. Znači, da ne preuzimanje pa treći gurne tamo uobičajeno i on izlazi, nego namjerno stoji naslonjeno trojko. Da bi on je rekao ovo je moj. Znači, dobija loptu ovdje ili od njega. Ti pokušavaš sada prijeći napraviti ovdje blok. Ti viđi, pazi blok. U trenutku, kad čuje pazi blok, pokušaj ne osvrćući se na njih koji ti dolaze u blok, brzo izaš van, kad postupi u drugi rači, kao prvi pokušaj, znači nema. Ajde ponovimo, nema blok. Nema blok. Ostrojke stani pivote. Gol! Ide u blok! Tako je! Tako je! Tako je! Ipak su uspjeli napraviti da je drugi igrač koji je trebao biti blokiran na upozorenje svog suradnika najbliže koji je bio do tada sa pivotmenom. Pazi blok, izvuklo se iz bloka i pokušaj blokiranja nije uspio, to je prvo. Znači, imali smo ovu poziciju. Dali. Pazi blok i napred. Nema blok, odvrati ga do kraja. Prva, vrati se natrag. Imamo sad poziciju. Iznad zvani. Pazi blok, da blok je napred. Ovdje. Imamo poziciju u našoj šut. Imamo treći broj šut. Treći je
izvrsno. Jednostavno, nema bloka, deblokirali ste se. Idemo sada, napravite normalni napad, pokušaj, nema bloka ili ima bloka. Ako ne mogu njih dva zabiti, dajte jedan dalje, pokušajte zabiti bloka. Dobar napad. Dobar napad. Ko može zabraniti pivotmenu da se pomakne na suprotnu stranu na ovog sljedećeg trećega? Ali ako mi ne uvježbavamo situaciju, a krećemo se u trojkama koje sam ja vama pokazao, u četvorkama u koje vježbamo, tek kretanje, brzinu kretanja, zatvaranje izlaza, a zaboravljamo da je ovo igra, i da se u ovoj igri događaju problemi šuta, gola i slično, i da mislimo ona izvrsne vježbice koje su bile u prehodu, da su oni dovoljno da se obrana 6-0 zove dovoljna obrana, mi kolega radimo grešku. Možda neko ide nikdo manje otpora, pa mislim ti igrači sam. Neće igrač naučiti preuzimanje, bilo skripta, utrčavanje, preuzimanje u sredini, izlazak iz blokadnog koraka, mogućnosti koje može primijeniti, ako mi situacijalno njega ne dovedemo u tu situaciju. Pogledajte još jednu stvar koju se vama i meni stalno događa. Možda neko vodi računa, možda primjećujemo. Ovdje pivot, bilo u kojoj akciji koji smo mi bili, mirno stoji na nekoj poziciji i obrambeni igrač ništa, samo zna da je on tu. Ma nema šanse da se igra dobra obrana, a da pivot me stao kod drugog, drugog, trećeg miruje. Ja mu ne dam. Ja gledam igru i čekam da u mom prostoru mene neko napadne i odrađuje me to. Moj prostor, njega prepuštam nekom, pa prije nego što protiv mrtvari, ja njega i odrađuje. On ne smije stati dio noći. On ne smije se postavljati. Tu je gol, ode mi stoji pivotmen, lopta je došla tu, ajde što je sad. Prije nego što lopta dođe u poziciju, pa mi moramo pivotmena učiti da pratimo igru, i da mu čitao vrijeme, po cijenju isključenja u uvježbavanju, ne dozvoljava da nas pokuša raditi. Izguravanje vani, sedam ide tamo gdje hoćeš, ubacivanje u prostor, preskakivanje njega i dolazimo u pozicije, prije izlaska na napadaču koji je moj, izguran ga na igrača koji će ga preuzeti. Ali, samo što ga ja iznenada da gurnem i onda izađem. Momca igraču sam dao šansu da ga možda stigne ako kasnije. Jer sam ga gubio malo prema njemu. Ona dolazi. Sad sam došao do nečega da moramo, mi smo ovdje prikazali, i na treningu pokušati kvalitetno situacijalno rješavati. Načine igre visokog pivotmena Borija, niskog pivotmena Sulića koji se kreće, malog igrača koji nam se na pivotmenu šulja iz leđa, moraju igrači prepoznavati različitost i mogućnost i tražiti na treningu kao i ovo ovdje rješenja da prema jednom obrani se ponašamo na jedan način jer njegov kvalitet to zaslužuje, a prema drugome na drugi način.